To su meningi. Živci kičmene moždine oblikuju cijev koja počinje u mozgu i proteže se cijelom duljinom kralježnice. Ova vrpca i mozak obuhvaćaju središnji živčani sustav, složenu i osjetljivu strukturu koja zahtjeva mnogo slojeva zaštite. Meninge pomažu u pružanju ove zaštite u obliku niza membrana koje okružuju i podržavaju kralježničnu moždinu i mozak sastoje se od tri membrane, koje se nazivaju pia mater, arahnoidni mater i dura mater. Svaki sloj meninge je kontinuirani sloj koji pokriva cijeli mozak i leđnu moždinu. Pija mater je najdublja membrana i najdelikatnija je od tri sloja. Također je najbliži, trčanje glatko preko leđne moždine i mozga, prateći obrise njihovih površina. Unutar pija nalazi se meža kapilara koje opskrbljuju mozak i leđanu moždinu krvlju. Pokrivanje pija je srednji sloj, koji se naziva arahnoidni materijal. Ovaj membranski sloj vrlo slabo pokriva pija mater. Između pija matera i arahnoidnog materijala, sloj cerebralne spinalne tekućine pomaže u daljnjoj zaštiti mozga i leđne moždine djelujući kao jastuk tekućine i amortizer. Ovaj sloj spinalne tekućine je subarahnoidni prostor. Najbliža membrana, dura mater, najgušća je i najdeblja od tri, i najtrajnija je od slojeva. Sadrži mrežu krvnih žila koje pomažu u dovodu krvi u druga dva sloja moždane ovojnice. Ta se membrana zapravo sastoji i od dva podsloja, periostalni sloj i unutarnji meningelni sloj. Osim zaštite živčanog sustava i krvi za unutarnje slojeve membrane, dura mater također okružuje i štiti duralne sinuse. To su velike strukture poput kanala koje usmjeravaju krv u vene, koje vraćaju u srce. Iako je primarna funkcija meninge da štiti središnji živčani sustav, te membrane su osjetljive na određene vrste ozljeda, Ozljede glave mogu rezultirati krvarenjem krvnih žila membranskih slojeva što može uzrokovati nakupljanje krvi između slojeva ili preko površine mozga. Ako se oko mozga nakupi dovoljno krvi, može uzrokovati oštećenje mozga zbog povećanog intrakranijalnog tlaka. Meninge su također osjetljive na infekciju koja se naziva meningitis. To je bakterijska ili virusna infekcija koja uzrokuje upalu membrana. U većini slučajeva bakterijske infekcije su opasnije od virusnih infekcija, jer potonje traju samo nekoliko dana. Međutim, bakterijske infekcije mogu potrajati mnogo dulje, što može uzrokovati napade i druge po život opasne simptome. Antibiotici mogu učinkovito liječiti infekciju ali mogu doći do privremenih ili trajnih nuspojava kao što su epilepsija gluhoća i kognitivna nesposobnost